tenor, kako su ga nazvali kritičari, aludirajući na slavna tri tenora, proslavio se diljem svijeta ne samo kao pjevač, nego i kao skladatelj, dirigent, redatelj, scenograf i fotograf. U Dubrovniku će se prvi put predstaviti u tri uloge, pjevačkoj, dirigentskoj, a na izložbi u palači Sponza i kao fotograf. Do sada sam često pjevao u Hrvatskoj. Od zadnjeg je puta prošlo dugo vremena, mislim da je to bilo u Rijeci. Ovo je sjajan povratak. Osim toga, Dubrovnik je među najljepšim gradovima na svijetu, pa spajam posao i zadovoljstvo. Maestro Cura u Zagreb je na proputovanju za Dubrovnik stigao iz Ljubljane, gdje je sinoć pjevao naslovnu ulogu Verdijeva Otela. To je samo jedna od njegovih blistavih rola u kojoj mu prema mnogima nema premca. Najljepše arije pjevač je u Dubrovniku. Izvedba u Ljubljani je bila sjajna. Kao što svi znaju, tam je uloga među najpoznatijima. S tim se likom ne poistovjećujem, ipak je negativac, ali čarobno je tumačiti tu ulogu. Glasoviti argentinski tenor s evropskom adresom prvi je umjetnik, kažu operni izvori, koji je istodobno pjevao i dirigirao 2003. u Hamburškoj operi, a to će ponoviti i u Dubrovniku. Osim svestrane uspješne glazbene karijere, Jose Cura i daroviti fotograf, u što će se moći uvjeriti i dubrovačka publika.